na Skupštini Hrvatske gospodarske komore, predstavljeni su trendovi koji su obilježili ovu godinu u gospodarstvu. Nakon 6 uzastopnih godina pada, zbog kojeg će BDP u ovoj godini realno biti 11,1% niži nego u 2008. u prvih 9 mjeseci ove godine ostvaren je njegov rast od 1,6%. Rast je najviše potaknut izvozom roba i usluga, za razliku od prethodnih godina bilježi se i rast domaće potrošnje. Istaknula je na Skupštini Hrvatske gospodarske komore pomoćnica direktora sektora za financijske institucije i analize Jasna Belošević-Matić prilikom predstavljanja stanja i trendova u gospodarstvu u ovoj godini. Kretanje u robnoj razmjeni jedni su dijelom rezultat pozitivnog učinka koji proizlazi iz snažnog pada cijena energenata na globalnom tržištu, pa relativno visoke stope rasta izvoza i uvoza tijekom ove godine treba uzeti s rezervom, odnosno oprezom, s obzirom na to da je deficit koji je ostvaren u prvih 10 mjeseci gotovo na istim razinama kao što je bio i prošle godine. Bez efekta tih cijena, smanjenje cijena na svjetskom tržištu, rast vrijednosti uvoza sigurno bi bio znatno veći, te bi trend kretanja robnog deficita bio nepovoljniji. Zaustavljen je i pad u građevinskom sektoru. U ovoj godini bilježi se veća dinamika rasta maloprodaje, a u turizmu se bilježi više od 70 milijuna noćenja. No isto vrijeme nastavljamo već 7. godinu bilježiti pad zaposlenosti, javni dug i dalje raste, a investicija nema dovoljno, rekao je predsjednik Hrvatske gospodarske komore Luka Burilović. Unatoč tome što evo gospođa Belošević-Matić je dala stanje gospodarstva, ne možemo biti sretni, moramo biti optimisti. Ipak neke stvari su i krenule nabolje, pokazatelji su takvi da bar pokazuju trend da smo zaustavili negativne trendove. U nekim procjena je i bude optimizam. Procjena je da će rast BDP-a za ovu godinu završiti negdje na 1,5%. Dobro je da smo imali zadnji kvartal 2,8, ali dokle god ne budemo imali, što je rekla i gospođa Belošević, negdje 3-4%, pa i iznad 4%, teško da možemo govoriti, na godišnjoj razini naravno, o značajnijem rastu. Predsjednik HGK istaknuo kako je vrijeme da kreatori politika trenutnu situaciju shvate ozbiljno, te da se stječe dojam da je sve u redu i da sve funkcionira u ovom bezvlađu. Međutim, to je samo privid koji je daleko od istine. Pozivam sve kreatore politika na odgovornost i na što žurnije rješavanje statusa quo koji šteti svima. Dakle, što prije formiranje još jednom vlade, ako to nije moguće, neće biti problem, ako treba idemo na nove izbore, možda će donijeti nekakve promjene, ali jednostavno ovako stanje u nedogled je neodrživo. Burilović je istaknuo kako je zbog toga sustav blokiran, jer svi iščekuju što će se dogoditi i ne donose se odluke, odnosno sve stoji.